već tisuću puta ispričana priča koliko je sigurnost kriptovaluta uvijek na prvom mjestu i tako dalje. Međutim, puno puta su otvarane rasprave po razno raznim forumima, redditima. Što kad muži žena prekinu? Što kad cura i dečko prekinu? Kod koga su ključevi? Kod koga su kriptovalute? zato danas na Valentinovo brutalna, brutalna opcija dolazi iz leđera i želim vam ovo pokazati. Čak i ako niste u vezi, možda ćete biti pa će vam ovo biti jako zanimljivo. Znači, leđer je od danas, od 14 do 21. samo 7 dana rok trajanja je ove akcije i imate link za ovu akciju u opisu videa čisto da znate. Samo 7 dana preko linka u opisu imate mogućnost dva kastamizirana leđera Znači da se dobiju besplatna poštarina, ovako su kastamizirani i čak daju 10% popusta. Znači dođu vam dva leđera, Ledger Nano X, dva komada, kastomizirana, posebno ovako, baš onako za parove, predivna, predivno zapakirana na adresu i jednom za sva vremena ste riješili sigurnost prvo vaših kriptovaluta, a onda je ono kad se posađate kod koga su, držite naravno neki nije financijski savjet, nije ni kripto savjet, ali uvijek ovako neka Bitcoin bude kod vas, a kod druge polovice stavite Dogecoin, Coin, Shiba Inu, uh, Baby Doge, Lunu obavezno i takve. A na ovaj koji je kod vas, na taj ledger stavite naravno Bitcoin, Ethereum, Cardano, Phantom, Hederu, šalim se naravno, Polygon. Šalim se, naravno, nećemo se ovaj, svrstavati na niću stranu. Neka vaše kriptovalute budu na sigurnom. Tako da nemojte dozvoliti sebi bez partnera, možete još i ostati, ali bez kriptovaluta ne bi bilo dobro da ostanete. Vidimo se uskoro.